Cijenjene dame i gospoda, dragi naše Hercegovke i Hercegovci, dobra večer i dobro nam došli. Večeras smo u Ljubuškom, u hotelu Bigeste i koristim ovu priliku da se zahvaljujemo domaćinu, gospodinu direktoru Primorcu na mogućnosti da se družimo večeras u ovom prekrasnom ambijentu. Evo, četvrta godina već zaredom nas obitlja Udruga Hercegovke godine iz Mostara, koju predsjedava Danijela Škegro, začetnica i organizatorica izbora Hercegovka godine. Kroz ove četiri godine, Bože kako vrijeme brzo prolazi, više od 300 žena se našlo među nominiranima za Hercegovku godine u različitim kategorijama. Vjerujem da ste svi nestrpljivi i da jedva čekate da saznamo tko su ovogodišnje pobjednice izbora Hercegovke godine 2022. godine. Sva lica naših nominiranih Hercegovki su vam već poznata, jer ste ih imali priliku vidjeti u predstavljanju, samo još nadu da životno djelo, ona za koju ćemo ime pobjednice otkriti uz uručenje nagrade. No, kako to obično biva na samom početku, moramo se zahvaliti svim podupirateljima projekta pod čijim pokroviteljstvom se održava ova večerašnja manifestacija. Pa zahvaljujemo redom Vladi Hercegovačko-neretvanske županije na čelu s premijerom Nevenkom Hercegom, Vladi Zapadno-Hercegovačke županije na čelu s premijerom Zdenkom Čosićem, gradu Ljubuški na čelu s gradonačelnikom Vedranom Markovićem, općini Posušje na čelu s načelnikom Antom Begićem i gradu Mostaru, te sponzorima projekta Hotel Bigeste Ljubuški, Mesnica Šišović Rakitno, Lasate o Ljubuški, Print Studio Deo Mostar, Coffee House Mostar i OPG Džakula Store. Ja vas sad molim sve ove pokrovitelje i sponzore pozdravite jednim velikim pjesmom. Mi naravno večeras, osim nagrade po glasovima, imamo nagradu organizacijskog odbora, nagradu stručnog žirija koji je ove godine bio u sljedećem sastavu. Dora Puđa, Zorica Andrijašević, Anita Prka-Đurašić, Antonella Marinović-Musa, Danijela Škegro. Naravno, to su još i nagrade medijskih partnera projekta, a to su medijske kuće Portal Hercegovka.net, Portal Hercegovka.in i Phoenix Magazine.de. Nakon ovih uvodnih riječi, vrijeme za mali predah, a večerašnja posebna gošća iz plesnog kluba Zrinski, molim vas zato pozdravite jednim velikim pjeskom našu Maru Ostanić i Maru Zoru Kodje Paša. Thank you.
našoj Klari Ozatić. Molim vas još jednim velikim pjesmom za ovako divan. Prije nego što krenemo sa samom svečanom godinom, ja vjerujem da svi nestrpljivo čekamo da čujemo tko su to naše hercegovke godine, ja bih zamolila onu glavnu i odgovornu koja je glavna za sve ovo i što smo se mi večeras skupili u ovom ovdje broju, molila bih predsjednicu udruge Hercegovke godine i predsjednicu organizacijskog odbora, gospođu Danijelu Škegru, da nam se obrati. Molim vas i moje lijepe. Dobro večer, dame i gospodo. Izuzetno mi je velika čast prije svega, a potom i zadovoljstvo vidjeti vas u ovako velikom broju. Ja nemam neku mjeru jedinicu s kojom bih iskazala večeras kako se osjećam prije svega ponosno, jer vidjeti vas sve ovdje iz svih krajeva naše Hercegovine je zbilja jedan poseban događaj. Što želim kazati, kroz ovaj projekat u 4 godine prošlo je jako puno žena, djevojaka, gospođa, kako iz naše Hercegovine, tako i diljem svijeta. I ove godine imamo nominirane iz svih krajeva naše Hercegovine, ali i Njemačke, Danske, Švedske, Australije. I to je nešto što je najbitnije, što i jeste cilj ovog projekta, promovirati našu Hercegovinu u svijetu, osnaživati ulogu žene, a svi mi znamo da se Hercegovina ima itekako čime ponositi. Ja večeras ovdje ću posebno zahvaliti 3 moje kolegice iz stručnog žirija koje nisu ovdje. Ovdje je samo gospođa Marinović, evo zadnju jedan pljesak. Kroz ovaj projekat su sa mnom cijelo vrijeme bile i 3 kolegice, Dora Tuđa iz Brisela, Zorica Andrijašević iz Makarske i Anita Prka Đurašić iz Zagreba. Onako objedinili smo sve to jednom lijepom pričom i evo još jedanput, ja neću puno pričati, radosna jesam, ali ovo je večer naših Hercegovki i ne želim oduzimati tu radost. Hvala vam. Onim dijelom koji se najviše čekali. Vrijeme je da proglasimo naše Hercegovke godine. Pa krenimo redom. Prva koja će večeras ponijeti laskavu titulu Hercegovke godine je ujedno i žena koja ima najveći broj glasova na društvenim mrežama, kao i sve ukupno najveći broj glasova. A titulu je osvojila, ću malo napetost Danijela. Neće. Molim vas, velikim pljeskom pozdravite našu Marinetu Knezović iz Mostara, koja je osvojila najveći broj vaših glasova. A molila bih znači da nagradu uruči Ivan Čužak, frontman iz poznate skupine Sinovi Hercegovine. Marinete, izvolite. Slikate tu pored panova i završimo slikanje. Ovo je naša zadovoljstvo. Molim vas, još jedan način pjesma. E, sada ćemo zamoliti našu dragu Marinetu da nam kaže par riječi. Ovo je naša zadovoljstvo, što sam dio ovog projekta. Drago mi je što su ljudi prepoznali to što ja radim. Neizmjerno sam zahvalna za svaki glas koji sam dobila od vas. No, postoje i oni heroji svakodnevnice koji svojim radom i trudom mijenjaju puno toga u sredini u kojoj žive. Jedna od njih je i naša iduća Hercegovka, Zora Mikulić. Pa bih zamolila Zoru da izađe na podij, a nagradu će uručiti obljetnica Nada Dalibović. Izvolite.
Čestitamo Zori, sad je molimo da nam kaže par konačnih poreza. Ugodno sam iznenađena, a čast mi je zadovoljstvo biti dio ovog projekta i ove priče. Nemam šta puno reći, već hvala svima koji su dio ovog projekta kao organizatoru projektima i svim sudionicima ove večeri. Hvala lijepa. Još jedna Hercegovka prima nagradu za doprinos društvu u kategoriji humanost. Ne znamo je večeras s vama, ali vas svejedno pozdravite velikim pljeskom dobitnicu Žanu Alpezu. Poštovana Žana nije tu, naravno da će biti nagrada uručena. Za Hercegovku iz iseljeništva imamo jednu doktoricu Antoanelu Kojević. Nažalost, i ona nije mogla biti spočela s nama, ali nagradu će primiti Cicaru Kojević. Kada si se stigla, jeste, tu je. Molim vas još jedan pjesak. A nagradu će uručiti gospođa Antonela. Pardon. Nisam upisala, ako si ispričala se, ja sam pogriješila. Znači, nagradu će uručiti ime premijera Hercega, njegov savjetnik, gospodin Vjekoslav Ljuburić, koji je večera s nama ispred vlade kako je došlo u Republiku Španiju. E, hoćete nam vi nešto reći u ime naše doktorice? Pa, ja sam njena majka. Ovo sam naravno. Podrške koju je imala ovdje u Hercegovini, ali u rodnom Sarajevu i u dijaspori. Hvala. I ovo su bile nagrade po vašim glasovima. Naravno, mi imamo još mnogo nagrada večeras za podijeliti, ali prije toga ide jedan glazbeni broj i to naše Ljiljane Petković. Pa bi zamolila našu Ljiljanu da iziđe i da nam otpjeva jednu pjesmu. Moja druga u tome.
Njezino djelovanje i učinkovito pomaganje ljudima u raznim zdravstvenim tegobama vrlo je brzo
zapaženo i glas u njoj se proširio diljem Bosne i Hercegovine te Hrvatske. Pa molim vas još jedni veliki pljesak, pozdravite našu sastavljaju u učinu da nam se upovaš. Još vjeri svijet, ja sam djete sve.
Hvala našoj Danijeli sa ovako jednom lijepom pjesmom. E, mi idemo sada dalje. Dodjeljujemo nagrade ispred naših medijskih pokrovitelja. Portal Hercegovina In, dugogodišnji pratitelj, znači manifestacije Hercegovka godine, dodjeljuje nagradu idućoj Hercegovki godine. A na ta nagrada ide gospođici Leonardi Bošnjak. Jeli nam Leonardi tu? Jeste? Leonardi, izvolite, nagradu će uručiti gospodin Ivica Lucić. Molim vas još jedan veliki pjesak. Thank you.
ćete se rasplakati. Ovo je doista jedna emotivna večer, ima tu svega od suza, snijega, ali to jeste poanta jedne ovakve manifestacije. A sada ide i nagrada za međunarodnu promociju Hercegovine. A ta nagrada ide u Postušje. Nagradu će primiti naša Nada Šarić, a nagradu dodjeljuje naša poznata odvjetnica Nada Dalipagić, pa molim vas još jedan pjesak za dobrodošli u Postušje. Može. Čestitamo. Evo, sretna sam, znači da sam dijelom ovog projekta, znači Hercegovka godine više je od osobnih nagrada, ovo je cijela promocija Hercegovine i ovo nije samo čestitka nama osobno, nego svakoj Hercegovki ponosobno. I nadam se da će naše Hercegovke shvatiti svoju pravu vrijednost i još jednom hvala svim glasovima. Sad imamo još jednu nagradu za sport. Ove godine ta nagrada ide u ruke tekvando trenerice Klaudije Malić. Je vam tu Klaudija, jeste tu je. Njoj će nagradu uručiti gospodin Vjekoslav Jugurić ispred Vlade Kanžela. Zvojte. Kada sam prvi put
prezentaciju, onako emocije su me preplavile, a sada su eskalirale, tako da nemam riječi. Hvala puno organizatorici što radi ovakvu divnu manifestaciju, nadam se da će ovo i u buduće se nastaviti. Čini veliko djelo za našu Hercegovinu, za žene iz Hercegovine. I hvala puno glasovima i stručnom žiriju i svi koji su glasili za nas. I ovime smo došli do kraja ovog večerašnjeg programa. Naravno, za to nije sve, večeras nastavljamo naše druženje na svečanom domjenku. Svi mi volimo malo, jel, nakon svega i pojesti i popiti, pa evo, naši organizatori su se potrudili da nam i to omogući, a sve skupa će nas zabavljati ponovo, a to drugi nego naša Dinana Petković. Evo, željela bi se zahvaliti svima vama na dolasku, naše sretne dobitnike, sve koji su večeras ovdje, bih zamolila da se pridruže ovdje na pozornici, da se svi skupa uslikamo, a svim Hercegovkama koje su ove godine sudjelovale na natjecanju, bit će uručene i zahvalnice. Tako da evo, jedna lijepa, prekrasna večer, prošlo tako brzo, ali idemo mi dalje i do godine nas opet čekaju nove pobjede. Hvala i živjeli! Još jednom pozivam sve dobitnice za zajedničku fotografiju. Thank you.
Sedimo ovdje.